Dobro jutro, odlično ti radi GPS. Nalazimo se u starom gradu, upravo tako kod starih vrata, inače najstarijeg arhitekturnog spomenika u Rijeci iz prvog stoljeća. Odlučili smo se ovog jutra malo vratiti u prošlost. Inače, stara vrata nisu rimski slavoluk, kako se nekada mislilo, već ulaz u Tarsatiku, ovaj srednjovjekovni, odnosno kasnoantički grad na temelju kojih je nastala srednjovjekovna Rijeka. Danas je ovo arheološki park na mjestu, dakle, nekadašnjeg Tarsatičkog principija koji je otvoren u veljači prošle godine i Rijeka je tako dobila novi gradski trg, pogodan za glazbene i scenske izvedbe i prvorazrednu turističku atrakciju prije svega. Uređenjem ovog arheološkog parka uređen je i dio starog grada te je povezan s njegovim ostalim dijelovima, čime se dobila nova komunikacija, dakle, između starog grada. A danas će se u sklopu Dana baštine ovdje održati predstavljanje programa Principi, sanacije i obnove pročelja, te programa obnove povijesnih dizala koje imamo u gradu Rijeci, u ulici Ivana Grohovca sa obilaskom. A obići u gradu Rijeci možete i okolici i neke druge događaje. Primjerice, u Narodnoj čitaonici u Kostreni održat će se predstava Mobitel kazališta Moruzgva iz Zagreba. Riječ je o kulturnoj poslastici, dakle, s kojom će se, kažu, bežično povezati svaki gledatelj bez obzira na godine. Predstava počinje u 20 sati. A u 19.30 u Rijeci se obilježava i Svjetski dan svemira. Gost predavač Slobodan Bosanac govorit će u Riječkom astronomskom centru o razvoju astronautike i planovima za svemirsku bazu u Hrvatskoj. Mi ćemo iz starog grada sada otići u centar grada, nedaleko, i u sljedećem javljanju predstaviti vam Riječki sajam knjiga Bookfest. Jeste li znali da su neki od najstarijih seksualnih priručnika pojavili se u Indiji prije više stotina godina, a prvi Kama Sutra zbirka je drevnih hindskih zapisa o seksu poznatih kao Vede, koji su se sami temeljili na starijoj usmenoj tradiciji. Dobro jutro. Da, ima puno više toga, puno više od ove knjige, stručno znanstvene, popularne i beletristike, na 6. Riječkom sajmu knjiga Bookfest, koji se održava ovdje u centru grada Rijeke, na trgu 111. brigade Hrvatske vojske. Možete izabrati puno naslova koji su posebno dobri kad je ovako kiša, oblačno, sjednete i uživate. S nama jutros organizator Valter Lisica, dobro vam jutro. Dobro jutro. Pronašao sam neki podatak da više od 40% Hrvata tijekom jedne godine ne pročita ni jednu knjigu, pa onda još kad uzmemo u obzir i ovu, ajmo reći, krizu, a vi ste ipak održali ovaj sajam već 6. puta. Da, jesmo, da. Iako je, evo, u našem cehu je vrlo popularan vic kad se kupuje nekom rođendanski poklon, onda kolega kaže: prijatelj, hoćeš da ti kupim knjigu? On kaže: nemoj, hvala, imam već jednu kući. Ali unatoč tome, mi, dakle, radimo ovaj sajam i za našu publiku i za naše građane i sve žitelje Primorsko-goranske županije i naravno sve goste Rijeke u ovom vremenu. Dakle, 6. Bookfest, unatoč krizi ustrajavamo na tom izravnom konceptu organizacije, znači da su izravno nakladnici prisutni i da su u direktnom kontaktu sa svojom publikom. Dakle, stručno popularna literatura, beletristika, i reći ćemo da festival, odnosno sajam, traje do subote i do 8 sati na večer je otvoren. Tako je, da, svaki dan od 9 ujutro do 20 na večer, sve dane i ovaj dan blagdana koji nam slijedi. I još je nešto vrlo važno, od početka ovoga Bookfesta, dakle od prvoga izdanja sajam ima međunarodni karakter, dakle imamo uvijek goste iz inozemstva, iz susjednih zemalja, iz Italije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Srbije, Mađarske i tako dalje. Dakle, veliki broj izlagača, hvala vam lijepo, mi ćemo sada pozvati svih da dođu. Dakle, trg 111. brigade Hrvatske vojske, a za kraj, kišovit mutan dan utapljao je u poluprozirnu maglicu Velegrad. I baš na ovakav dan moram da putujem. Evo, s ovim rečenicama opraštamo se od vas iz Rijeke, pozivamo vas na Bookfest i lijepi pozdrav.